SNSD je pobjeđivao 20 godina dok je narod gubio. Šta vrijede pobjede ako narod ne pobjeđuje? Šta vrijedi bilo čija pobjeda, pa i moja, ako vama nije bolje? Pobjeda je samo ako vama bude bolje. To je pobjeda. Pobjeda je ako je narodu bolje. Mi kao narod volimo reći, aj, znaš ti kako je to tamo u Beču? Kad ti odeš tamo u Beč, kako je to tamo? Ajde ovako, hoćemo da odemo u Beč, hoćemo da odemo u Ljubljanu, hoćete da odete u Grac i pitati, izvinite, drage bake i deke, a vozite li se vi džabaka? No, no, pitajte ih, imaju li mladi ljudi i svi građani besplatne građevinske kad prave kuću? No, no, imaju li mladi ljudi placev, imaju li djeca knjige? Ima li sve te podrške koje imaju Banjalučani? Ovo je jedini grad u Evropi koji ima sve ove mjere podrške za porodicu. I knjige, i legalizaciju, i građevinsku, i priključak za vodu, i za kanalizaciju, i vrtić, i rođenje, i sve, i sve, i sve. I jesmo bolji od njih. I možemo da budemo bolji od njih. Jer je današnji san sutrašnja istina. Djela. Draško Stanivuković. Gradonačelnik.